kakve veze imaju roboti, kuće od blata i polarni medvedi s tobom? I ovce? Zapravo velike. Kad čuješ riječ klimatske promjene, na pameti vjerojatno padaju korisne stvari. Razvrstavanje otpada, recikliranje, korištenje višenamjenskih vrećica i vjetrenjače, koji pomažu našem planetu i životinjama. Znamo da sve to radiš svaki dan. Svaki dan. Ali jesi li znao da se najzabavniji i najefikasniji način za očuvanje okoliša nalazi u tvojoj glavi? Da, STEM super čipovi u tvojoj glavi omogućavaju ti da budeš kreativan, poduzetan i iskoristiš tehnologiju na najbolji mogući način. Zamisli da svojim znanjem možeš osmisliti super cool modernu kuću koja uz to bez dodatnog truda čuva okoliš i štedi novac. Za to ti trebaju samo dvije stvari. Prvo, STEM znanje koje će ti pomoći da u materijalima koje često smatramo trošnim i nepotrebnim vidiš potencijal za gradnju. I drugo, iskustvo tvojih predaka. Da, tvoji djedovi i bake bili su praktični stemaši. Savršen ekomaterijal nalazili su u okolini oko sebe i od kamena, drveta, slame i zemlje radili prekrasne kuće čije materijale možemo koristiti i danas. Recimo, vjerojatno nisi znao da je vuna jedan od najboljih izolatora topline ikad. S iskustvom naših baka i djedova i svojim STEM sposobnostima možeš gotovo sve što poželiš. A za početak, dođi na Rastemo radionicu i pokaži nam kako izgleda tvoja savršena STEM kuća. Kao početak odaberi školovanje u kreativnom i dobro plaćenom poslu budućnosti. Iskoristi svoje talente i odaberi STEM.